Dakle, ovo će vjerovatno izgledati kao reklama, ali vjerujte mi, nije nikakva reklama, već hoću samo ukazati na nešto. Znači, ovo je crveni domaći radić koji je kupljen prije 3 dana. Dakle, on je perfektan i danas, 4. dan, i vjerovatno će trajati još više dana. Sigurno sve zajedno jedno 7 dana bez ikakvih problema. A zašto? Zato što je ubran jako svjež i odmah stavljen u prodaju. Ko prvo, ovakav radić ne može se kupiti u trgovačkim centrima ili ne znam nekakvim sličnim dućanima. On je kupljen u Pazinu, u centru, u jednom malom privatnom dućanu. Ponavljam, nije stvarno reklama za taj dućan, već želim ukazati na to da ako, da ima šanse, mislim da čovjek ako želi jesti, dobro, može si kupiti, samo treba znati gdje ići tražiti. Dakle, svaka čast na ovom radiću. On je, znači, ubran svjež i stavljen u prodaju takav. Ljudi sami proizvode, veći dio onog što proizvedu si prodaju u tom malom, malom dućančiću. Što, na primjer, evo reći ću vam, moram i crniti, odnosno kuditi nekoga. Desilo se da smo u Labinu na tržnici kupili nekoliko puta od jednog prodavača, od jednog čovjeka koji ima tamo štand, isto neke njegove proizvode. I što se dogodilo? Otišli smo u Plodine, u Pazin, i tamo našli čovjeka, tog istog čovjeka koji kupuje isto kao i mi kupci, dakle, kile i kile rajčice. Pa, šta da kažem, nego da si on tu rajčicu odnio na svoj štand u Labinu i tamo to prodao kao svoje proizvode. Ne znam, nigdje ne piše da je to iz Plodina. Dakle, pa nemam riječi, stvarno nemam riječi. Mnogi znaju da to ljudi rade, ali eto, to ljudi rade. I dalje. Znači, evo, da još jednom pohvalim i napomenem, ako neko hoće kupiti stvari stvarno svježe, budite sigurni da je to od strane mog supruga i mene provjereno, da ljudi stvarno imaju svoje proizvode i tamo ih pošteno prodaju. Nije ništa ni skuplje, ni jeftinije, ali je makar eto stvarno domaće i makar za ovaj tu radić sam sigurna da nije niti tretiran sa nekakvim pesticidima, tako da stvarno sam sretna i zadovoljna što smo eto otkrili napokon taj dućančić. Ja ću vam i pokazati na Google Maps gdje se on nalazi. U biti je jako jednostavno ga pronaći, mada je malo sakriven. Ne vidi ga se baš nešto dobro, nije to jako istaknuto, ali kad uđete unutra imate stvarno šta vidjeti. Sad idemo na Google Maps. I evo nas na Google Maps, međutim izgleda da Google Auto nije prošao po centru Pazina, odnosno ispred zgrade gdje se nalazi tržnica i ribarnica. Međutim, eto, ne znam, objasnit ću vam, tržnica i ribarnica su s lijeve strane, a mali dućančić je negdje s desne strane, malo prije, ako idete s autom. Dakle, neke garaže su, pa prije tih garaža. Šteta, dakle, stvarno se čudim tome da auto od Googla nije otišao na ovaj plac. Pa eto, dobro, nismo u New Yorku, lako će se to naći ko bude htio, a vjerujem da mnogi i znaju. Dakle, da ponovim, stvarno nije reklama, već eto, željela sam i pohvaliti nekoga ko stvarno ne prodaje eto, kupljeno u recimo Plodinama, pa stavljeno na svoj štand, već ubrano na svoje njivi i pošteno, iskreno, eto, stavljeno u svoj dućan.
Toliko o tome i ja idem dalje s mojim radićem. Hvala lijepo na gledanju. Pozdrav do sljedećeg puta. Do sljedećeg videa.